Ostavljao sam srce na terenu. Projekt Pokaži srce stigao je i do Osijeka na dan utakmice reprezentacije s Turskom za sve će zainteresirane građane od 12 do 20 sati u fan zoni ispred Novog Osječkog stadiona biti organizirani besplatni preventivni sistematski pregledi. Koji će uključivati mjerenje tlaka, mjerenje šećera, fizioterapijska procjena, pregled vida, nutricionističko savjetovanje, analiza sastava tijela i preglede svih liječnika koji uključuju i razgovore i dodatne konzultacije u prevenciji raznih ozljeda i prevenciji zdravlja sportaša. Dođite nam svi. Istoga dana u 13 sati na Osječkom fakultetu za dentalnu medicinu i zdravstvo vodeći hrvatski stručnjaci predstavit će u sklopu projekta Pokaži srce najnovije dostignuća i podijeliti iskustva u ovome važnome području. To je veliki projavno zdravstveni projekt unutar kojega su pokazani novi iskoraci u sportskoj medicini. Projekt Pokaži srce posvećen je primarno zdravlju sportaša, prevenciji srčanih bolesti i prevenciji iznenade srčane smrti kao i prevenciji generalnog zdravlja sportaša. U sklopu projekta do sada je pregledano već više tisuća sportaša i rekreativaca, a cjelodnevni program u Osijeku održat će se u organizaciji Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo Osječkog sveučilišta, Hrvatskog nogometnog saveza, društava i instituta iz područja sportske medicine, zdravstvenih ustanova i kladionice.